Dobar dan i dobrodošli u emisiju Gradska skica portala Volim Ivanić. Svjedoci smo niza katastrofa koji se događaju u posljednje vrijeme. Sada je polovica rujna 2024. godine. Kakva je situacija u Ivanić gradu, razgovaramo sa zamjenikom gradonačelnika, gospodinom Tomislavom Cujem. Tomislav, dobrodošli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Vi ste i načelnik stožera civilne zaštite i možda ste najbolja osoba koja može na neki način reći kakva je situacija kod nas. Pa jesam, načelnik stožera sam, ali da sam najbolja osoba za to nisam, jer evo, uvijek imaju ljudi koji su pametniji u tim stvarima. Znači, kod nas je to ipak javna vatrogasna postrojba koja je nositelj uvijek svih akcija, intervencija. Evo, baš sam bio na skupštini DVD-a Donji Šarampov, gdje se slavilo 70 godina i gdje smo malo čak razgovarali o tim stvarima. Da, u stvari vatrogasci se sad najmanje bave sa požarima, sad imaju više problema sa poplavama, sa olujama i sa svim tim ostalim stvarima. I kad je potres bio, naravno, iz potresima. I kad je bio potres i kad je bio COVID, ne smijemo zaboraviti koliko je bio njihov angažman, tako da evo, vatrogasci su ipak broj jedan što se toga tiče znanja, ja sam tu samo jedna osoba koja je po defaultu, sam načelnik stožera, ali nikad se ne stavljam nekakvu ulogu vođu, uvijek to prepuštam onima koji su za to bolji, pametniji i stručni. To se obično kaže, ono, prvi među jednakima. Neko tako, mora biti vođa i nema ništa bolje nego kad ste vi kao voditelj i kao načelnik, zapravo u suradnji radite sa onima koji su, ja tako uvijek govorim, bolji od vas, stručniji od vas ili ih možete lakše onda usmjeravati, tako da vi ne morate biti upoznati baš sa svime. Pa evo, ja ću samo navesti situaciju koja je bila, evo, prošle godine, koja nas je iznenadila na Savi. Di ja dođem kao načelnik stožera civilne zaštite, pogodi se baš dan da je nedjelja, da trgovine ne rade, gledate te ljude koji su tamo neprekidno rade te zeće nasipe, a vi im nemate za ponuditi bocu vode. Onda se osjećam bedasto u toj uniformi i došao sam tamo malte ne kao se slikati, a ne možeš ništa pomoći tim ljudima, odnosno osigurati ono što je najosnovnije. I zato smo se mi nakon toga malo ipak odlučili presložiti i složiti taj sustav civilne zaštite u Ivanić gradu da imamo u svakom trenutku spremno ono što je najosnovnije u određenim situacijama. Uči se na primjerima, to je najbolja priča. Evo da. Kakva je uloga građana kad su situacije tako katastrofične? Pa gledajte, ovisi od građana do građana. Znači, na Posavini uvijek imate stvarno skupine ljudi koji dolaze pomagati kad se desi visoki vodostaj Save. Znači, sada više do toga ne bi trebalo dolaziti, ne znam koliko ste vidjeli, ali napravljen je zid od Pješčane plaže Kucel pa do kraja sela Dubrovčak, od njega se više maltene Sava ne vidi. Znači, sad smo definitivno osigurani od bilo kakve poplave. Znači, jedini ovaj dio gdje je zid otvoren je gdje se spušta skela. I taj se dio zatvori, ostalo se kontrolira i molite Boga da ne pukne nasip negdje di ne bi smio, ali evo, hvala Bogu, to se zadnje podesilo 1972. čini mi se. Podsjetili ste me na godinu 72. otprilike, i ja se tako sjećam, sjedili smo u kinu, mislim da sam to čak i pričao u nekoj emisiji, sjedili smo u kinu, nekada je kino bilo puno, to su bile te 70. godine, i kako je poplava krenula u Dubrovčaku, tako smo mi morali izaći iz kina da idemo pomoći ljudima dolje na Posavinu. Tako više to ne funkcionira. Je, evo, mi sad imamo tu sreću, mi se u gradu stvarno, evo, i ja kao zamjenik i gradonačelnik volimo isticati da smo stvarno prvi u ulaganju u vatrogastvo. Zašto je tome tako? Zato što mi želimo garantirati sigurnost svojim građanima. Ja vam mogu odgovorno reći da u trenutku bilo kakve prirodne katastrofe, bilo to znači potres, požar, poplava, vatrogasci, znači i dobrovoljna vatrogasna društva i javna vatrogasna postrojba, znači oni su jedina organizirana skupina koja imaju zapovjednu odgovornost, koji su spremni u roku sat vremena, pa cca između 200, 250, 300 ljudi se naći na licu mjesta i intervenirati. I to se može vidjeti evo, stvarno kod svake katastrofe koja se desila u zadnjih nekoliko godina, i kod oluje i kod potresa, sudjelovali su i u COVID-u i sad kažem, evo, prošle godine i ta oluja koja je zadesila grad Ivanić grad kod uklanjanja drveća, pa onda mjesec dana kasnije ta Sava. Mislim, stvarno, ja gledam gradove u okolini koji nemaju javne vatrogasne postrojbe, nazivaju se gradovima, znači to za mene nije grad.
Znači, ako želiš biti grad, moraš imati tri osnovne stvari, to je policija, dom zdravlja i moraš imati javnu vatrogasnu postrojbu, ako želiš sigurnost za svoje građane. Bio sam na jednom, neću reći predavanju, ali to je bio jedan susret vatrogasne zajednice ovog dijela županije i vatrogasne zajednice ovog dijela županije oko Vrbovca. I kad vi čujete da za intervenciju vatrogasaca u pojedinim mjesecima treba 45 minuta, to se mora frapirati. Za 45 minuta je sve već gotovo. Možete doći samo pomest pepel. A kod nas, evo, dečki izlaze u roku pola minute, u Ivanić-Gradu su na lokaciji najkasnije 5 minuta, jedan je problem općina Križ, recimo Rečica, Kriška i taj dio, ali ovo sve je stvarno, velim, u rekordnom roku. Zapravo, vatrogasci heroji. Ne daj Bože da nam se dogodi nešto kao što se dogodilo u Americi, pa su tek onda primijetili da su vatrogasci, kad je bila taj poznati 11. rujna 2001. Da. Zanima me samo, evo, možda ste vi isto involvirani, pretpostavljam da i vi ponekada sudjelujete u ovim vježbama, jer ta priprema je itekako važna za slučaj da se dogodi nekakav akcident. Pa evo, bili smo zadnja, uvijek su godišnje se odrađuju rajonske vježbe, znači požarnih rajona, gdje se simulira određeni požar, to je najčešće požar travi niskog raslinja i tako nešto, to su redovne vježbe. Ali imali ste sad recimo jednu zanimljivu vježbu koja se radila na etanu, za ne daj Bože da se desi situacija požara na etanu koja je iznimno velika opasnost, gdje ste mogli vidjeti svu moguću raspoloživu tehniku i ININU, koja ima vatrogasce i svoje kamione i naše dečke. Znači, to je, znači, radovi na visini, gašenje na visini, spajanje topova koji nose, mislim, 40 metara u visinu, gase tornjeve, tako da, evo, stvarno garantiramo sigurnost svojim građanima. A što se tiče tih sad prirodnih katastrofa i toga što se prošle godine desilo, mi smo stvarno ove godine odlučili nabaviti sve ono što treba za slučaj da se desi nešto tako, znači daske, štafle, cerade, najloni, znači minimalno 50 do 60 onih obroka kako je nekad imala civilna zaštita, znači to je cjelodnevni suhi obrok, CSO se zove, tako da nas ne zadesi u nedjelju kako to uvijek bude, da nemate di kupiti nešto, da nemate kaj tim ljudima spremiti. Ekipirali smo se na način da će jedan DVD-ova biti, znači, isključivo zadužen za distribuciju hrane, za kuhanje hrane, distribuciju vode, tako da, evo, posložili smo stvarno sustav kako se spada. Ja se sjećam, evo, vremena kad sam bio i gradski vijećnik, gdje uvijek ta točka o civilnoj zaštiti uvijek je bila svima najdosadnija i nebitna i zašto se toliko ulaže, zašto ovo, zašto ono. Sad se u stvari pokazuje koliko u stvari ta civilna zaštita znači. Ja mogu reći, evo, neke trenutke koje sam samo ja znao i ljudi iz ravnateljstva civilne zaštite i tada zapovjednik javne vatrogasne postrojbe, kad je krenuo rat u Ukrajini, kad vam pošalju hitni mail da morate provjeriti kako je stanje skloništa, ne smije to doći u javnost da se ne bi stvorila nekakva panika među ljudima. Mislim, nisu to ni lagane stvari, ali velim, ja imam tu sreću da sam okružen s tim ljudima koji stvarno znaju raditi svoj posao. Kako vi kao načelnik stožera civilne zaštite surađujete sa ostalim stožerima u okolici ili u Republici Hrvatskoj? Pa ja sam bio dužan ići na edukaciju da bi dobio nekakav certifikat da bi uopće mogao biti načelnik stožera civilne zaštite. Pa razmjenjujem iskustva većinom kad se nađemo na nekakvim, da li su to skupštine vodoopskrbe, da li su to sjednice gradskih vijeća i vidim kakvu problematiku, ali ne mogu razgovarati s ljudima koji nemaju javnu vatrogasnu postrojbu. Znači, ako jedan grad pokraj nas Dugo Selo ima samo 6 DVD-ova, kod nas je 12 aktivnih, ima javnu vatrogasnu postrojbu, nemamo čemu pričati. Tako da, evo, u Zagrebačkoj županiji, koliko znam, javnu vatrogasnu postrojbu ima samo mi, ima Samobor, ima Jaska i Zaprešić. Dobro, Ivanić ima tu tradiciju, evo, sami ste sad rekli da ste 70 godina Šarampo, Donjeg Šarampo. Tako je, da, ima i tu tradiciju, a ima i tu obvezu, kažem, i zbog građana, i zbog statusa grada imaš obvezu biti nešto i jamčiti sigurnost svojim građanima. Ne moram ni reći da naši dečki pokrivaju i dio autoputa od Kutine do Ivanje Reke, znači tu su uvijek kad se treba. Evo da nešto još, hvala vam lijepo za ovaj dio, ali kako bi konkretno rekli, vidimo nam u medijima da izlazi kako je u Austriji, evo i Budimpešta je pred obranom, Mura isto je upitna, kako vi to sve tumačite, taj dio priče koji se odvija za sada daleko od nas, ali moguće da se dogodi i kod nas. Pa gledajte, ja sam čitao sam naravno te sve najave,
puno toga moramo uzimati s dozom rezerve, puno toga senzacionalizma. Da nas čekaju uragani, da nas čekaju katastrofe, da nas čekaju, ne znam, poplave epskih razmjera i tako dalje. Ja uvijek nazovem gospodina Repića iz Hrvatskih voda koji mi uvijek može dati najbolju informaciju kakva je situacija. Mi uvelike tu ovisimo o stanju u Sloveniji. Sad vidimo da je u Sloveniji stanje takvo da se Slovenija dosta dugo natapala kišom i tamo zemlja više ne može popiti toliku količinu vode i sad ovisi koliko će oni na svojim ovim branama pustiti vode prema dolje. Za sad je situacija dobra, nije se dignula ustava prevlaka, Sava je rasla nekakvi 5,5-6 metara, ali to nije ništa, kažem, alarmantno. I drugi su se sad pripremili na malo drugačiji način, nije ih iznenadilo kao prošle godine, jer prošle godine se desilo da nitko nije očekivao onakvu količinu kiše i Slovenci su maltene da spase sebe, pustili su vodu dolje nizvodno i kaj bubu. Tak je bila situacija i evo, hvala Bogu, je dobro sve prošlo. Ali kažem, uvijek se vodim strukom, uvijek se vodim ljudima koji znaju o čemu se radi. Čak i evo u situacijama kad na Savi dođe do te nekakve kritične točke, neko iz struke vam kaže to je to sad ok, više ne bude rasta, ali kad mi kaže čovjek iz Dubrovčaka koji ima nekakvih 70-80 godina, veli to bude još 20-30 cm i tako je na kraju i bilo i rekordni vodostaj, morate uzeti jednu i drugu stranu u obzir. I struku, ali i iskustvo. Eto, hvala vam na razgovoru. Jasno mi je, to je sad taj dio pomoći građana, znaš što sam ja zapravo ciljao na početku, koja je uloga građana, da oni ipak imaju ta iskustva, ali nema ništa bolje nego da se mi kao građani osjećamo sigurnim, da smo praktično u sigurnim rukama, bez obzira što će priroda učiniti, jer okruženi se sa stručnim ljudima. To je najvažnija ta priča, kao inače u životu je jako važno imati uvijek neke stručne ljude, znanstveno dokazane priče, neko koji je kvalitetniji od nas samih, kako bi to sve bilo u najboljem redu i da si onda na kraju bezbrižan. Tako je, to je najbitnije, da ljudi nemaju straha i da se osjećaju sigurno. Evo, hvala vam najljepša, nadam se da su ovi naši građani sve čuli, a s nama je bio danas zamjenik gradonačelnika i načelnik stožera civilne zaštite Tomislav Cuvaj. Pratite nas na društvenim mrežama, na YouTube-u, na portalu Volim Ivanić, na Facebooku i do neke nove zgode, lijepi pozdravi iz mirnoga Ivanića, bar se nadamo da će tako i ostati dalje.